Dakle, još jednom, dobar dan svima, zahvaljujem se na dolasku na tiskovnu konferenciju Domovinskog pokreta. Tema je jako važna, tema je zapravo strateške važnosti za sve građane Republike Hrvatske, za Hrvatsku, a tiče se žetve žitarica koja kreće u nešto manje od mjesec dana. Kako već i je u Hrvatskoj po kalendaru zbog klimatskih promjena, zadnja dekada mjeseca lipnja kreće žetva ječma, nakon toga odmah kroz desetak dana pšenice. Dakle, vrlo važnih kultura i naravno dalje sa suncokretom kukuruzom prema kraju ljeta. Zašto kažem i imao sam potrebu sazvati tiskovnu konferenciju na ovu temu? Zato što situacija u kojoj se svijet nalazi, situacija u kojoj se Hrvatska nalazi je sve samo ne obična, sve samo ne svakdanja, sve samo ne kao godine koje su prethodile ovoj godini. Imamo neke stvari o kojima znamo puno i koje već sad možemo točno pozicionirati, detektirati. To je da se vodi jedan brutalan sukob, odnosno agresija Rusije na Ukrajinu, da su u pitanju dva najveća svjetska proizvođača žitarica u svijetu, da se primjerice samo te dvije države čine više od 50% svjetske proizvodnje suncokreta, sukladno tome i suncokretovo ulja. To je jedna činjenica koja nam je poznata. Druga činjenica koja nam je poznata je, nažalost, da je srednji istočni dio Ukrajine, odnosno ukrajinske pokrajine i središnjeg istočnog dijela, su žitnica poglavito iz aspekta proizvodnje suncokreta. Kako je tamo smješten suncokret, tu je i treća činjenica da su industrijski kompleksi za preradu suncokretova sjemena smješteni u blizini tih polja, odnosno u blizini crnomorskih luka. Dolazimo do trećeg problema, a to su crnomorske luke i plovidba Crnim morem, gdje svi znamo da zapravo iz ukrajinskih luka je nemoguće isploviti bez suglasnosti Rusije u ovom trenutku. I to nas dovodi do sljedećeg zaključka, da su industrijski kompleksi u Ukrajini kao najvećem proizvođaču suncokreta uništeni, da su logistički pravci ugroženi i nedostupni i da cjelokupna vegetativna sezona u ovoj godini, ali i u idućoj godini je pod znakom pitanja zbog ratnih djelovanja. Drugi proizvođač, najveći proizvođač Rusija, je suočena jasno sa sankcijama. Zašto je ovo jako važno? Zato što Hrvatska, koja proizvodi dovoljno žitarica za svoje potrebe, se nalazi u jednoj situaciji kada će ovo možda biti zadnja normalna žetva u Hrvatskoj. Znači, mi ne znamo šta nam nosi sutra već u ovakvim uvjetima. Mi ne znamo hoće li doći do eskalacije ratnih sukoba. Mi znamo da su cijene plina rekordno visoke i da je proizvodnja umjetnih gnojiva, za koje je plin osnovna sirovina, jako upitna. I poruka je hrvatskoj vladi, ali i hrvatskoj javnosti. Ukoliko ćemo se ponašati kao odgovorna država, pod hitno moramo prepoznati ovu situaciju. Slično kao u onoj basni o cvrčku i mravu, da nam se ne bi dogodilo da smo lijepo izgledali, lijepo pjevali, lijepo pričali, ali kad je došla zima, nismo imali što za jesti. Dakle, odgovorno upravljanje državom, što je zadatak svake vlade, iako to po slučajevima korupcije nismo imali prigodu često vidjeti od strane vlade Andreja Plenkovića, ali odgovorno ponašanje u ovom trenutku zahtjeva ili ograničavanje, odnosno zabranu izvoza žitarica, ili uvođenje prvenstva prvokupa od strane vlade Republike Hrvatske na te iste žitarice. Zahtjeva pod hitno porezno rasterećenje, dakle nultu stopu poreza na sve osnovne živežne namirnice poput brašna, šećera, ulja itd. I treće, kako je svaka nevolja ujedno i prigoda, ovu prigodu konačno trebamo iskoristiti za pojačavanje vlastitih kapaciteta proizvodnje kako bi postali samodostatni u svim ovim osnovnim segmentima koje nam ovaj geografski položaj pruža, a to je definitivno poljoprivredna proizvodnja, jer na primjeru suncokreta, i samo na primjeru suncokreta istaknut ću vam jedan podatak koji je jako bitan.
Dakle, Hrvatska proizvodi preko više nego duplo svojih potreba suncokreta. Međutim, paralelno se događa da smo u prošloj godini izvezli gotovo 64 tisuće tona suncokreta, a istodobno uvezli 70 tisuća litara suncokretova ulja. Što jasno ukazuje na onu staru, lošu hrvatsku naviku da proizvodimo sirovinu, a tu sirovinu nismo u stanju oplemeniti čak i u tako jednom jednostavnom postupku proizvodnje, što je, složit ćemo se, proizvodnja rafiniranog ulja. Tako da, vrlo na vrijeme i vrlo jasan poziv i hrvatskoj vladi, ali informacija i hrvatskoj javnosti, sada je vrijeme reagirati. Nemojmo dovoditi u pitanje sigurnost opskrbe hranom u svojoj državi. 22. je jako teška godina, 23. u najnepovoljnijim scenarijima može biti puno, puno gora od toga. Dakle, nemojmo se igrati sa sigurnošću svojih građana i sigurnošću svoje zemlje. Hvala lijepo za pitanja.